A koliko je odgovorno i zahtjevno obavljati funkciju predsjednika mjesne zajednice, kazat će nam danas Sreten Vujović. Dobar dan i dobrodošli u Nikšićko popodne. Dobar dan. Hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledalce televizije Nikšić. Evo, specifično je, pričamo o mjesnoj zajednici Vraćinović, to sam negdje i u najavi samo i rekla. Specifično je da se svi zasevaci mjesne zajednice Vraćinović nekako dobroje te stalne mještane za razliku od nekih ostalih mjesnih zajednica. A mjesna zajednica Vraćinović za razliku od drugih mjesnih zajednica ima dobar geografski položaj, solidnu putnu infrastrukturu koja se nadam da će da se vremenom unapređuje. Također ima dobru elektromrežu kao i redovno vodosnabdijevanje. Za razliku od drugih mjesnih zajednica, mislim da je to prednost. Mjesna zajednica Vraćinović nalazi se udaljena 50 km od Nikšića, dok je 10 km udaljena od Bileća. Tako da ta blizina jednog malog gradića u Srpskoj Republici negdje olakšava život mještanima kako bi došli do namirnica i svega onoga što je neophodno za život. Također, mislim da mještani mjesne zajednice Vraćinovići, da kažem, imaju dobre uslove za život, solidne uslove za život i vjerovatno njihova volja da opstanu na svojim ognjištima i da naprijede svoje domaćinstva, jeste to presudno što ih zadržava. U Vraćinovićima je prošle godine organizovano niz nekih manifestacija, imali ste taj bogat, međunarodnog karaktera su bili, imali ste taj bogat program od sajma ekoloških proizvoda pa do raznih takmičenja. Prvo je to da čujemo komentar kako je to sve prošlo, pa onda vidimo kako se planuju za dalje. Pa manifestacija se već organizovala dva puta za redom, sad bi trebalo treći put da se organizuje. Pa došli smo na ideju, čim smo preuzeli mjesnu zajednicu, Savjet mjesne zajednice na čelu sa mnom, došli smo na ideju da nešto pokrenemo u našoj mjestu, zato što u kompletno Banjanim i okolnim Rudinama nema takvog nekog događaja. Bili su neki pokušaji, međutim to nije zaživjelo. Manifestacija je jako dobro propraćena, međunarodnog je karaktera, kao što ste rekli. Mi smo na samoj granici, pa onda negdje je ona obuhvatila veliki broj stanovništva i sa jedne i sa druge strane. Imali smo sportska takmičenja, povlačenje konopa i bacanje kamena sa ramena. Također, negdje centralna događaja bila je jagnjada, takmičenje u pečenju jagnjata, što je negdje autentično sa tog područja. Kako je to prošlo? Da, jako zanimljivo, jako uspješno. Grupe, odnosno takmičarske grupe su bile brojne i negdje ta konkurentnost je donijela i, da kažem, najbolje i neko je bio ljut, neko je bio zadovoljen, ali sve je to stvar borbe za neko prvo mjesto. Također, tokom dana jednodnevne manifestacije, bila je, da kažem, dosta bogata, u smislu bila je posluženje za sve goste koji nije bio mali, i jedne i druge godine. Također, uveče smo imali kulturni program, također sa, da kažem, kvalitetnim muzičarima i sa nastupima. Imate li u planu sličnu neku manifestaciju ili šta ćete da pripremate za vaše mještanje, ali naravno za sve posjetioce? Svakako. Pa, ove godine dogovaramo saradnju sa Ministarstvom kulture, održivog razvoja sjevera, na čelu sa gospodinom Vladimirom Martinovićem, da vidimo da li ćemo moći da ostvarimo određena sredstva kako bismo unaprijedili događaj, manifestaciju Vraćinović 2024. I na taj način bismo mogli, da kažemo, podignemo manifestaciju na viši nivo. U zavisnosti od toga i od drugih aspekata, zadržava bi to kako će sve to da izgleda, neka bude iznenađenje. Tako da se i naši gledalci isto iznenade kad sve to vidi. Nadam se. Ovo možda prilika da ih i pozovemo ovom prilikom, da kad se sve to bude organizovalo, oni dođu. Nadam se da će tako i biti. Kako je, kada je u pitanju turisti, posjećuju li dovoljno mjesna zajednica Vraćinovići? Znate kako, mjesna zajednica Vraćinovići sa centrum mjesne zajednice nalazi se kroz mjesto, prolazi magistralni put. U blizini je granični prelaz, tako da je jako frekventno mjesto i na taj način prolazi veliki broj turista. Tako da samo je sad pitanje zaustaviti turiste i zadržati ih, da kažem, u našoj mjesnoj zajednici. Da. Šta bi to bilo? Kako bi ih bilo najbolje zadržati? Pa zadržati ih dobrom animacijom svakako, a mi imamo znamenita mjesta, ja moram prvo reći Vučin Do, svakako mislim da nije dovoljno valorizovano. Bitka na Vučin Dolu kao mjesto znamenito koje je jednostavno jedna jako lijepa priča, jedna pobjedna priča naših predaka,
i mislim da je i dobro turističko mjesto za posjetu. Također, na samom magistralnom putu nalazi se crkva, mi kažemo na valu, na jednom uzvišenju, Svetog Georgije, posvećena Svetom Georgiju, tako da sa toga uzvišenja prostire se, da kažem, vidi se Hercegovina, Koralnica, mjesto, selo Koralnica i Bileško jezero, tako da je jedan predivan pogled i to mjesto zaustavlja dosta turista i veoma je posjećeno. Također Bilečko jezero, koje uopšte nije valorizovano, mislim da bi bilo dobro da se unaprijedi. Pričali smo o manifestacijama i događajima, da. Ali moramo da pomenemo i projekt. Da li imaju neki projekt koji će se realizovati u nekom narednom periodu i kako je stanje sa tim? Pa mi smo od starta počeli da realizujemo neke projekte. I sama manifestacija je jedan projekt, je li tako? Zapuštenost u mjesnoj zajednici Vraćanovići zaista je bila na nivou, na visokom nivou i potrebna su i velika sredstva i veliki entuzijazam i veliki rad da bi se nešto pokrenulo i nešto ostvarilo. Također pokrenuli smo obnovu mjesne sale u sklopu doma, mjesnog doma. Prve godine smo promijenili neke, da kažem, eto, pločice i neke stvari, međutim druge godine smo ostvarili sponzorstvo od strane Elektroprivrede Srpske Republike i promijenili smo kompletno da kažem, prozor i vrat. Također, želim se zahvalim i Elektroprivredi Srpske Republike i Elektroprivredi Crne Gore i Crnogorskom elektrodistributivnom sistemu koji nam je pomogao da pokrenemo ovaj obnovu. Također, povratili smo dio doma, mjesnog doma koji je bio u vlasništvu Elektroprivrede, sada je u vlasništvu mjesne zajednice na korištenje, međutim, to je samo početak povraćaja, jer vremenom nadam se da ćemo u potpunosti vratiti mjesni dom na dobrobit svih mještana. Također, da kažem, u planu je sada adaptacija puteva, svakako što je najvažnije negdje za mještane. Sekretarijat za komunalne poslove i saobraćaje na čelu sa Vidakom Kartolicom obezbijedio je iz dva puta, prvi put 150 kubika grebanog asfalta i drugi put 70 kubika, što nije ni previše, ali nije ni malo, možemo reći, tako da ćemo sa tim materijalom da popravimo ključne tačke, najgore tačke koje su u mjesnoj zajednici i to je opet samo početak, jer se nadam da ćemo nastaviti, a također nadam se i asfaltiranje određenih dionica i krakova u mjesnoj zajednici, uloženi su zahtjevi svakako, a naglasio bih, pozvao bih opštinu Nikšić da uvaži zahtjeve mještana za asfaltiranje, jer je zaista neophodno, kao i da kažem, naglasio bih putni pravac selo Podvrš, došlo do određenih nesuglasica koje su dovele do toga da se projekat ne realizuje, ali nadam se da će se realizovati na dobrobit svih mještana zaseoka Podvrš. I prošlog puta smo isto razgovarali o saradnji sa opštinom i kako teče ta komunikacija, kako je stanje kada je u pitanju vaša komunikacija sa... Dobro, zadovoljavajuće. Uvijek može bolje. Uvijek može bolje, ali zadovoljavajuće. A ono što se vidi kod vas je upravo ta želja za radom i to se vidi upravo u novim projektima i manifestacijama i planovima koje imate za neki naredni period. E sada moramo da spomenemo i osnovnu školu Jovan Gnjatović, koliko nam broji učenika, je li uopšte bilo upisanih prvaka ove godine? Da, osnovna škola Jovan Gnjatović datira već stotinu godina i više. Od toga, prošle godine, znači prethodna školska godina, brojala je 19 učenika, od toga 17 učenika u centralnom objektu i dva učenika u pomjesnoj, hoću reći, odeljenju Pilotovci. Tri učenika su završila osnovnu školu, a jedan učenik je upisan. Tako da, zaista tužno, međutim, takva je realnost, ali nadamo se da će škola opstati upreko svim pritiscima i, da kažem, gubitku stanovništva i tako. Da. Evo, mi smo negdje pomenuli kakva je opšta situacija sa mladim ljudima u mjesnoj zajednici. Čime se to oni bave sve? Pa mladi ljudi su iz mjesne zajednice Vraćanović jako ambiciozni, mogu reći, jeste. Nakon završetka osnovne škole, pretežno su upisali u srednje škole i fakulteti, dosta uspješnih ljudi, mladih ljudi, možemo reći, i opet nedostatak posla, nedostatak zaposlenja i da kažem, odnosi ljude dalje i jednostavno za potrebom za poslom odlaze dalje, međutim uvijek se vraćaju u svoje mjesta, ne ostavljaju svoje mjesta ni mjesec dana, a ne
da kažem, duže, već uvijek vraćaju, održavaju svoje domaćinstva, obrađuju svoje zemljište i mladi, da kažem, a ne stari mještani. Tako da vjerujem da neki dobri projekti, neka dobra ideja vratila bi ljude na selo, da kažem, i u mjesnu zajednicu Vraćanovića i drugo. A čime se tu najviše mještani bave? Šta se to najviše proizvodi u ovoj mjesnoj zajednici? Da, to je poljoprivreda, stočarstvo, svakako. Tako da, to je osnovno neka. Mladi ljudi pomažu svojim roditeljima. Naravno, naravno. Postaju ozbiljni ljudi. Da, jako su vrijedni. Da li to može nekako da postiče i na razvoj ruralnog turizma? Šta bi bilo dobro da se unaprijedi zapravo po tom pitanju u ovoj mjesnoj zajednici? Pa svakako, ja sam prethodno naveo. Znači, mjesta kao što su Vučido, blizina jezera, mjesta koje se oslanjaju na jezero su Koravnica, Kljaković, Miruša i Kljaković, koje gledaju na jezero. To svakako neka mjesta koja mogu da razvijaju svoj turizam, da kažem, i da na neki način to iskoriste, taj moment. Da pomenemo i budžet. Da li ste zadovoljni i da li je to nekako dovoljno kako biste mogli da ulažete i da unapređujete život u Vraćinovićima? Pa naša mjesna zajednica nema svoj budžet. Nema svoj budžet, već zavisi od da kažem, zahtjeva i od angažovanja i mene i savjeta mjesne zajednice. Mi se trudimo koliko je moguće, međutim, sredstva su svakako ograničena i teško je do njih doći. A veoma su skupi svi radovi i sve ono što bismo mi željeli da uradimo. Da. Nekako mi se čini da je zaista izazovan i zahtjevan posao iz vašeg ugla kako je biti predsjednik mjesne zajednice. Veoma odgovorno, zahtjevno, velika su očekivanja, velika su očekivanja, a čovjek želi da što više i što bolje unaprijedi svoje mjesto u tom datom roku koji mu je dat, tako da i lijepo, zato što čovjek se bori za svoj kraj i za neki bolji život svojih sugrađana, komšije. Oni to vide i cijene, pretpostavljam. Sigurno. Sigurno, da. Koliko vam znači ta podrška od njih? Pa znači dosta. Svaka podrška je dobra. Svaka podrška znači i mislim da rezultati su najbolja podrška. Ako ima rezultata, bit će i podrške. Tako da samo rad čovjeku pomaže. Jeste. Šta bi bilo dobro uraditi da se ljudi vrate ili zadrže na selo? Koja bi to neka vaša poruka bila? Pa poruka je da se prvenstveno promijeni svijest kod čovjeka. Zato što ako pogledamo kako živimo, kojom brzinom živimo, naročito u većim gradovima, šta konzumiramo od hrane, mislim da je sama svijest kod čovjeka jako, jako značajna. A i, da kažem, država dosta ulaže, da kažem, i subvencira, da kažem, i dosta su velike premije, solidne premije, tako da mislim da je veliki rad potreban na selu i neophodno je da čovjek odluči se za to. Opet ću ponoviti kod vas, naravno se i kod mještana ima volje i potencijala za to i eto, nadam se da ćemo i mi moći da ispratimo neke vaše manifestacije, organizacije koje ćete u narednom periodu realizovati. Biće mi zadovoljstvo, ja ću vas pozvati sigurno. Hvala vam puno što ste bili dionik Skupa Podnevlja. Hvala i vama. Veliki pozdrav za Podnevlje.